Prošlo kolovoza jedan obični ljetni dan pretvorio se u dan za sjećanje. Negdje oko 6 poslije podne zapuhao je olujni vjetar, ostavivši sve one koji su se u tom trenutku našli na moru njihovom iskustvu ili sreći. Obitelj Bjelić toga je dana zasigurno imala. Naišla je ta nevera, bilo je dosta na oblake, u stvari ušli smo u maglu, možemo reći. Tako da u jednom trenutku ja sam se izgubio radar, tolike su bile različite smetnje da jednostavno više nisam vidio gdje idem. Između znači, Punte Marjana i Čiova smo u jednom trenutku primijetili tu obitelj u moru. Oko samih brodolomaca bilo je više plovila, ali niko je nije mogao pomoći, ali svaki je bio zauzet svojim problemima. To su uglavnom bile jedrilice koji su isplovljavale prema Hvaru. I nakon toga je zapovjednik uspio okrenuti plovilo da i dođemo, znači da i ne bi slučajno mi više još oštetili nego što im se stvarno dogodilo. Sad ne znam da li su oni ostali bez pogona ili se prevrnila ta njihova brodica mala, tako da se okrenula i oni su ostali u moru. Po nekim njihovim pričama, koliko znam, oni su bili napravili nekih 15-20 minuta u moru, tako da se cijela obitelj držala za to njihovo plovilo, dok je jedino pas bio vani na, ajmo reći, na provi. To se ništa nije vidjelo, znači od vitra, od kiše, od mora, od prilivanja preko broda, znači ništa se nije vidjelo. I otprilike smo i tamo zamijetili gdje ono plovilo, tamo smo to i baš u tome istome trenu smo sva tri pogledali i uočili to plovilo izvrnuto naopako. Djeca kad smo ih uzeli na plovilo bili su u stanju šoka, plakali su jer već su neko vrijeme bili u moru i to sami taj vjetar, mrak, kiša, sve je to djelovalo pogotovo na djecu. Kad smo se vozili nazad, stariji i mali, to smo vidjeli i iznenadili se, znači po stanje šoka, nesvjestice, majka ga budi, ne reagira ništa, znači ono, to su nam rekli doktori, znači šok za malo dijete. Bilo je kao iz filmova Oluja svih Oluja, ja sam tu, evo 2 godine, kolege su malo više tu, ja to nisam doživio, kao iz filma. Spašavanje im je posao i nijednom od ovih ljudi nije prvo u kojemu su sudjelovali. Ne znam kako bih ja to rekao, to mi je u opisu posla. Ne samo mene, nego svim ostalim kolegama, svim ostalim javnim službama koji rade na kraju s ljudima. Mislim, drago mi je da možete nekom pomoći, ali kako bih vam rekao, jednostavno to je dio posla kako policije, tako i drugih službi. Obitelj Bjelić odbila je sudjelovati u ovoj reportaži, stoga je propustila priliku da se javno zahvali posadi broda Sveti Jure, koju je toga dana zajedno s vjetrom samo nebo poslalo. Sa zahvalom ili bez nje, oni su ponos Hrvatske.